Prošli mjesec su najviši američki zvaničnici kazali Kongresu da će predsjednički izbori biti pošteni i sigurni zahvaljujući jačanju sigurnosnih mjera i rastućoj suradnji između saveznih i lokalnih vlasti. Od kibernetskih i fizičkih prijetnji, od operativnih rizika i od stranog zlonamjernog utjecaja. Treba istaknuti da upravo raznolikost i decentralizacija naše izborne infrastrukture, 8800 odvojenih jurisdikcija u zemlji, ta heterogenost joj daje otpornost. U Aleksandriji, na primjer, mašine koje očitavaju glasačke listiće nisu priključene na internet, te su sigurnije od hakiranja. Da bi bila osigurana transparentnost procesa, grad Aleksandrija trenira i do 500 izbornih djelatnika za primarne i za novembarske izbore. Oni uče o tome kakvi su izborni uvjeti, kao i rukovanje čitačima listića, te potvrde rezultata u svakom izbornom okrugu. Koliko ljudi je došlo na izbore, koliko je listića prošlo kroz mašine. To se radi cijeli dan i ljudi se rotiraju na pozicijama. Trebalo bi da čitav tim ljudi radi nepošteno da bi se izvelo nešto mutno. Uzevši u obzir polarizirano političko okruženje i potencijalne prijetnje, izborni djelatnici uče i kako deeskalirati situaciju. Možda ponekad bude neki birač ratoboran i svadljiv, ali većinom je to ugodno iskustvo. I analitičari, kako su rekli Glasu Amerike, očekuju da će dolazeći izbori proći uglavnom glatko. Mnogo je očiju upereno u naše izbore, a neprijateljima se to ne sviđa. Oni preferiraju mekane mete, stvari koje ljudi uglavnom ne gledaju. Stoga ne vjerujem da će biti značajnijih sigurnosnih ispada tokom izbora 2024. Ali postoje i drugačije prijetnje. Širi se mnogo krivih i loših informacija o glasačkim sistemima i njihovom funkcioniranju, što podriva povjerenje u naš demokratski proces. Mislim da je to u stvari mnogo veća prijetnja. Američke birače se potiče da volontiraju kao izborni djelatnici ili promatrači i da budu na oprezu te kontaktiraju vlasti ako imaju pitanja o funkcioniranju izbornog procesa.